Najavljam još jednu poslasticu koja će se naći na programu Doma TV-a. Glavnu ulogu u hit seriji Strasti Orijenta tumači šarmantan Kivan Štatlitug, koji je svojevremeno osvojio i titulu najljepšeg muškog modela na svijetu. Turski Brad Pitt, kako mu mediji tepaju, vjerujem da će osvojiti srca naših gledateljica. Strasti Orijenta jedna je od najgledanijih turskih serija ikad. Razlog tomu što broj gledatelja, točnije gledateljica diljem svijeta vrtoglavo raste, između ostalog je i glavni lik kojeg utjelovljuje neodoljivi Kivan Štatlitug. Günaydın. Günaydın. Buyurun. Za plavu kosu koja ga krasi zaslužni su bosanski korijeni, a zbog svog za Tursku nekarakterističnog izgleda prozvan je i Brad Pittom Bliskog istoka. Olur. Jako je zgodan. Mislim da će definitivno biti pravi melem za oči i sigurno ću gledat seriju. No ni muška populacija neće biti ni za što uskraćena. Naime, Strasti Orijenta unose TV revoluciju, prikazujući otvorenu strast na koju nitko ne može ostati ravnodušan. Reći ću da je možda upravo ta sapunica pomalo pomakla granice tradicije u Turskoj, pošto je vrlo strastvena. Ali zašto? Nije pomakla, jer Turska je zemlja strasti. Priča o bogatom udovcu Adnanu koji se nakon ženine smrti zaljubljuje u mladu i fatalnu Bihtar, njegov će život stubokom promijeniti. Puno prevare, ljubavi i ostalih stvari. Jednostavno jako me zanima je li to, ajmo reći, priča koja se događa svim ljudima u životu. Svačiji život je praktički nekakva TV sapunica. Još niste pripremili kokice i sjeli u svoje udobne naslonjače? Što čekate? Ljubavne iskre u strastima Orijenta samo što se nisu rasplamsale.